Za nedjelju jedna priča bez politike, ali zato i života. U staračkom domu na otoku svaki korisnik ima svoju strast i svima ostalima u toj maloj zatvorenoj sredini poznat je po tome. Otok je malen i uglavnom svi se znaju cijeloga života. Mišo je bio poštar, ali ne običan poštar. Ljudi su ga čekali više zbog novosti s kojima bi došao, nego zbog pošte koju je isporučivao. Znao je koga što zanima i uvijek bi donosio zanimljive vijesti, i to gotovo personalizirane. Otočani su jedva čekali da im pokuca na vrata ili prođe ulicom. U sadašnje vrijeme rekli bismo da je Mišo imao ugrađeni algoritam da ljudima govori ono što ih zanima, baš kao što željene teme danas iskaču sa zaslona naših mobitela. Sada svako jutro prije doručka Mišo ode do centra gradića da vidi ima li koja nova osmrtnica. Ne bismo nikako mogli zaključiti da se Mišo veseli novoj smrti, ali neizmjerno se veseli tome da bude prvi koji će u dom donijeti takvu vijest. Po tome je on bio onaj stari Mišo, Mišo iz svojih najboljih dana. Taj odlazak u grad, do mjesta s osmrtnicama, toliko mu je ušao u krv da ga ni kiša, ni vjetar, ni hladnoća ne mogu zadržati. Mišo, kamo greš, vidiš da je daž, pokisnut ćeš. Naviknut da govori glasnije, viko bi vratar za Mišom, ali on se nije obazirao. Vijesti o smrtima zanimljiva je tema svim stanovnicima doma i Mišo ju je donosio kao trofej, ponosno. Smrti nisu svakodnevne, ali zato kad na zidu osvane novo ime na osmrtnici, Mišo začudnom brzinom na svojim štakama odjuri u dom da prenese vijest. Mišo, koji je umra, dočekuju ga na ulazu gdje se okupe baš zbog Miše i njegove vijesti. Toga dana, to je glavna vijest i u domu umirovljenika ništa ne može nadmašiti takvu vijest, pogotovo ako umre koji poznati otočan. A vijest o pokojniku kao da ne iznenadi starce u domu, ne šokira ih, ne prenerazi ih, niti duboko zabrine. Ali istoga dana i narednih dana informacija koju je donio Mišo postaje glavna i jedina priča. Svi se sjećaju nekog događaja s pokojnikom, njihovoga susreta s njim. Pokojnik u tim pričama ostaje živ, kao da se još nije otisnuo pod nebesa, nego da je toga trena s njima. I njima samima se tako čini dok razgovaraju. Kad umre neko bližnji ljudima koji imaju svoje u domu, uz bol koje ih proždire, nikada ne nalaze dovoljno obazriv način kako da priopće najtužniju vijest svojim starijima u domu i nečkaju se kada i kako da im to kažu. Ali sasvim sigurno znaju jedno, to moraju reći prije nego što Mišo vidi osmrtnicu. Bilo bi strašno i neoprostivo da njihovi najbliži u domu dobiju vijest od Miše, a ne od njih.